Što očekivati od tržišta nekretnina u 2025. Vraćanje u realnosti, ono što vrijedi će uvijek vrijediti, kvaliteta će se uvijek platiti, funkcionalne nekretnine, mikrolokacije, a ovo ludilo što je bilo, mislim da se više nikad neće to ponoviti. Da li će se stabilizirati, moje razmišljanje da sigurno će proći godina, 3-4 godine sigurno da bi se to opet stabiliziralo, a najviše će osjetiti, opet sam rekao, kuće za odmor, vile i sve te velike stvari koje su ljudi jednostavno zamislili da će raditi svoj posao i da će one same donositi novac. Ne, opstaće oni obiteljski koji rade to unutar obitelji, da im je lokacija blizu, to će ostati. Evo, imam dobre informacije da oni koji tako rade imaju sve puno. Podigni su se troškovi, tako da to je, 50%, 60% odlazi na ostale troškove, tako da ako to ne radite sami, tu matematike nema. Šta će biti, vidjet ćemo nakon sezone, vidjet ćemo kako će biti turistička sezona.